U Sveučilišnoj kliničkoj bolnici u Mostaru konačno je počelo cijepljenje liječničkog osoblja protiv COVID-19. Zadovoljstvo mi je da je počelo konačno cijepljenje u Mostaru, da se cijepi prvo zdravstveni djelatnici. Ja kao ministar, kao i svi ostali u regionu, sam bio dužan pokazati da je ovo sasvim nešto što je potrebno, što je dobro i ne treba se bojati, treba primiti vakcinu. Ja sam se cijepio drugi iz dva razloga. Prvo da se cijepim, a drugo da pokažemo svima da je to dobro. Nužno je da je to jedini način na koji ćemo zaustaviti pandemiju. Sretan sam, ne samo ja, sretni su svi zdravstveni djelatnici u Sveučilišnoj kliničkoj bolnici Mostar, jer znamo koliko cjepivo trenutno može pomoći u zaustavljanju ove pandemije. Cjepivo koje je Aleksandar Vučić nedavno donirao primili su članovi rukovodstva Užeg tima za prevenciju ove bolesti i članovi bolničkog kriznog stožera. Pa smo i zadnji u regiji koji smo počeli, ali evo počeli smo, ja se nadam da će to biti jedan kontinuitet od danas na dalje. Naša ekipa u bolnici je spremna, mi ćemo svoj dio posla odraditi. Ja vjerujem da će dotok vakcina biti uredan. Nažalost, nemamo dovoljno cjepiva u ovom prvom mahu da cijepiti sve zainteresirane. Trenutno na popisu kojeg ćemo revidirati narednih 7 dana je 650 zainteresiranih, a imamo sve ukupno 300 cjepiva. Među zainteresiranima za cijepljenje najvećim dijelom su liječnici. Drugo medicinsko osoblje je prijavljeno u znatno manjem postotku. Nažalost, ali sam kroz medije isto tako dobila informaciju da se i ostali zdravstveni ustanova, broj liječnika odnosno na broj sestara, puno više se liječnika javilo za vakcinaciju odnosno na broj sestara. To upućuje na to da u biti moramo se više educirati. Iako garancije za dotok cjepiva nema, ravnatelj Kvesić je optimističan oko nastavka cijepljenja. Osobno procjenjujem da će za jedno 15-20 dana biti dovoljno vakcina na tržištu, da će biti više nego što će se moći organizirati proces cijepljenja. Da bi se zaustavila pandemija i život vratio u normalan tijek, procijepljenost mora biti u visokom postotku. Ostatkom cjepiva iz Vučićeve donacije sutra će se cijepiti djelatnici COVID bolnice, a nakon toga i liječnici drugih specijalizacija.